Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi prolazimo kroz umjetnička razdoblja u novom vijeku. U zadnjem videu prolazili smo kroz umjetnička razdoblja u srednjem vijeku i naveli smo da su nam tri najvažnija razdoblja. Predromanika, koju smo proučavali u jako, jako puno država, pa zatim romanika i na kraju smo završili sa gotikom. I sada prelazimo na nova četiri velika umjetnička razdoblja. Jedina stvar što ćemo ovaj put ih proučavati na jedan drugačiji način. Dok su nam u predromanici, romanici i gotici zapravo najvažnije stvari bila graditeljska umjetnost, u humanizmu, renesansi, baroku i klasicizmu razvija se i ljudska misao. To je nešto što do sad nismo imali, a sada ćemo morati proučavati. Pa krećemo odmah sa humanizmom koji se razvio u 15. stoljeću. Razvija se zapravo u Italiji, u gradovima kao što je Firenca, gdje zapravo bogate obitelji mogu biti takozvani sponzori umjetnicima. U središtu humanizma stavlja se čovjek, odnosno latinski homo. Sama riječ humanizam dolazi od latinske riječi humanus, što znači ljudski. Dok je srednji vijek i njegova razdoblja bila prepuna pesimizma, straha koju uglavnom podupirala crkva, humanizam daje neku nadu, optimističan je. Postoji želja za razvijanjem skoro pa svih ljudskih sposobnosti, bile one fizikalne ili intelektualne. Osoba koja je uspjela postići takav nivo zapravo svojeg razvitka, to su bili pravi humanisti. Oni su se na latinskom zvali homo universalis, odnosno doslovno svestrani ljudi, ljudi koji su sve mogli raditi. Jedan od njih bio je i dakako Leonardo da Vinci, za kojeg ovdje možete vidjeti. On je bio baš homo universalis u pravom smislu riječi. Ono što je za njega bilo jako zanimljivo, da je on bio slikar, kipar, graditelj, inženjer, matematičar, pjesnik, glazbenik, medicinar i mehaničar. To je jedan još veći level humanizma, još jedan zapravo viši nivo humanizma, koje je nešto prefascinantno. Kako čovjek može biti tako dobar u svemu? Ono u čemu su se humanisti, osim po svojoj nevjerojatnoj intelektualnoj i fizičkoj sposobnosti, mogli razlikovati i od običnog puka, je to da, iako su oni imali manire, poštovali su sve to, znali su se zabavljati i uživati, jednostavno uživati u životu. Svoju inspiraciju su pronalazili u Rimu i Grčkoj, odnosno u Antici, kao što će i renesansa i kasnije klasicizam. No, dopuštali su si kritizirati autoritet. Bio taj autoritet njihova država, vlast, kralj, car, kogod, ili papa, odnosno crkva. Tako imamo nekoliko primjera. Naprimjer, Nicolo Machiavelli je kritizirao tadašnji talijanski društveni državni sustav u kojem cilj opravdava sredstvo. Što znači da je tisuće i tisuće ljudi moglo biti ubijeno kako bi se, na primjer, pronašao ubojica koju je ubio, izmišljam sada, kraljevu kćer. Znači, to je to. Tu je cilj važniji od sredstva, od načina. Thomas More i Tommaso Campanella pisali su o idealnom društvu u kojem nema staleških razlika, tada kritizirajući metaforama sadašnjicu. Moglo bi se reći da oni jesu postavili možda čak neke temelje komunizma, no ono što je problem kod toga je da su Thomas More i Tommaso Campanella bili talijanski humanisti u 15. stoljeću, dok je Karl Marx bio
Rus u 19. stoljeću. Znači, postoji razlika, ali da, oba razmišljanja se zapravo zalažu na ideji nekakve utopije bez staleža. Kao što smo rekli, Leonardo da Vinci bio je pravi homo universalis i jedna od prednosti kojima se da Vinci koristio je bio Gutenbergov pisački stroj, znači tiskarski stroj Johannesa Gutenberga, pomoću kojeg su zapravo knjige postale puno, puno jeftinije i mogle se puno brže širiti po svijetu. Što znači da je sve to zapravo bilo puno jeftinije i dostupačenije cijelomu svijetu. Ok, i sada na ovim slikama imate Leonarda da Vincija, Gutenbergovu Bibliju koja, ako se ne varam, i dan danas postoji i prodaje se za jako, jako velika, odnosno bila je prodana prije nekoliko godina za jako, jako veliki novac. Gutenbergov tiskarski stroj, ovo je nekakva vjerojatno malo modernija replika, ljepša. Niccolo Machiavelli, Talijan, i Thomas More, Englez. U redu. I sad prelazimo na renesansu u 16. stoljeću. Kao i humanizam, renesansa se prvo razvija u Italiji. I zahvaljujući humanizmu, humanizam je postavio nekakve temelje za preporod, odnosno renesansu. Riječ renesansa, već smo ju spominjali u prošlom videu kada smo pričali o karolinškoj renesansi, o otonskoj renesansi, znači to je nešto slično kao revolucija u geografiji i zapravo mikrosvojst. Kada se nešto jako, jako brzo promijeni. U geografiji je ono vezano zapravo uz rotaciju, ako se ne varam, zemlje oko sunca. A u povijesti mi zapravo imamo naglu promjenu. To je zapravo revolucija. I slično tome je i renesansa. U književnosti renesansa se razvija kao pisanje na narodnom jeziku. Dok u Hrvatskoj renesansa se nije toliko znatno razvijela u književnosti, jer je u Hrvatskoj zapravo od početka bilo dopušteno pisati na narodnom jeziku korištenjem glagoljica, ali o tome ćemo malo kasnije kada ćemo pričati o stanju u Hrvatskoj. Dok u svijetu je prihvatljivo bilo, naravno, pisati na latinskom jeziku. Znači, ljudi koji su pisali na latinskom jeziku, latinisti, ima ih u Hrvatskoj, Marko Marulić, 1521. izdaje zapravo Juditu na latinskom jeziku, koja doživljava nevjerojatan uspjeh. E tako, u Engleskoj se stvari počinju micati, prelazi se sa latinskog jezika na narodni jezik, na engleski, i u Engleskoj imamo Williama Shakespearea, dok je Miguel Cervantes pisao na svojem narodnom jeziku. William Shakespeare napisao je mnoga, mnoga poznata djela, jedna od najpoznatijih zapravo zbirka njegovih djela je drama, tragedija i komedija Williama Shakespearea iz 1623. godine. Osim njega, Miguel Cervantes napisao je Don Quixota iz Manše. Kao i humanizam, i u renesansi u sredinu se stavlja čovjek. Tako u renesansnoj umjetnosti do izraza dolazi ljepota ljudskoga tijela. Najpoznatiji renesansni umjetnici su Donatello, Botticelli, Leonardo da Vinci, Michelangelo Buonarroti, Tizian i Rafael. Ova četvorica, Donatello, Leonardo, Michelangelo i Rafael, po njima su naravno i nazvane ninja kornjače. Tako da je to jedna zanimljivost pomoću koje možete pamtiti. Ovo, Botticelli i Tizian, oni čak i nisu baš niti toliko poznati, ali poznati su, mislim, naravno. Kako se otkrio novi svijet, o kojem mi još nismo pričali na ovom YouTube kanalu, ali hoćemo uskoro, tako se sva središta premještaju na Atlantski ocean. Portugal, Španjolska, Nizozemska, Zapad Francuske
Irska, Britanija, sve te zemlje sad odjednom postaju središta svijeta. Pa isto tako i iz Italije, koje je do tad bilo vrlo utjecajno zbog Sredozemnog mora, svijet se prebacuje uglavnom u Nizozemsku. Svijet umjetnosti se prebacuje u Nizozemsku. U glazbi najpoznatiji je bio Palestrina, dok smo u Njemačkoj u slikarstvu imali Alberta Durera, a u Nizozemskoj Pietra Bruegela i Hieronymusa Boscha. Na ovim slikama možete vidjeti Madonu sa djetetom i knjigom, slika poznatog talijanskog slikara Rafaela iz 16. stoljeća, a na ovoj slici imamo rođenje Venere iz 15. stoljeća Sandra Botticellija. I sada dolazimo do humanizma i renesanse u Hrvatskoj. Kao što sam rekao, ne možemo ih baš primijetiti, barem ne u likovnoj umjetnosti. Većina ljudi stvarno kada pomisli na humanizam i renesansu, pogotovo na renesansu, misle na glazbu, onda misle na slikarstvo, onda tek na književnost. I u književnosti mi jesmo bili jaki i po tome smo zapravo, po tome i naši humanizam i renesansa najjači. Jedna od najutjecajnijih osoba humanizma u Hrvatskoj bio je Blaž Barumić, koji je jako, jako zaslužen za širenje humanizma u hrvatskim zemljama. On je zapravo dao tiskati prvu knjigu na hrvatskom jeziku, 1483. To je bio Misal po zakonu Rimskog dvora. Također je napisao i Misal na glagoljici, koji se prema župniku Mavru, koji je bio župnik u Dubrovačkoj republici, odnosno u Konavlima, zove Mavrov misal. Blaž Barumić također 1493. godine u Senju otvara prvu glagoljičnu tiskaru, što znači da je osim latinice sad do Hrvatskoj moglo biti dopušteno i pisati na narodnom pismu, što je definitivno bilo jako veliki napredak. Za europsku ekonomiju najvažniji je bio zapravo Benedikt Kotruljević, koji je osmislio, odnosno predložio dvostruko knjigovodstvo, koje je zapravo bio način vođenja trgovačkih knjiga, koji se u svjetskoj trgovini čak koristi do dan danas. Osim njih, koji su nam bili baš u samoj Hrvatskoj, za vrijeme humanizma i renesanse imamo i nekoliko renesansnih umjetnika koji su bili Hrvati, ali su uglavnom bili u Mađarskoj, Austriji, Italiji, Francuskoj i sličnim državama. Za početak u Mađarskoj smo imali našeg utjecajnog kipara Ivana Dunkovića i dva pjesnika Ivana Viteza i jako, jako poznatog Ivana Česmičkog, koji nosi zapravo svoj drugi naziv, uglavnom ćete njega češće zapravo čuti, a to je bio Janus Pannonius. Također imali smo i dubrovačke minijaturiste, to su bili Felix Ragusinus i minijaturist koji se proslavio u svijetu, to je Juraj Julije Klović, po kojem i danas Klovićevi dvore nose ime. I u redu, završili smo s humanizmom i renesansom i ostalo su nam još sad ova zadnja dva razdoblja, a to su barok u 17. i 18. stoljeću i klasicizam koji se javlja, a tako otprilike negdje u 17. stoljeću. Za nas Hrvate puno, puno važniji je zapravo barok. To je umjetnički stil koji je jednostavno predivan. Jako je, jako bogat. Što definitivno dolazi u zanimljivo vrijeme, dolazi u vrijeme protestantizma i reformacije. Dok se crkva želi obraniti dok se crkva želi obraniti od optužbi da bi trebala biti priklonjena siromaštvu, da bi trebala zapravo svojim siromaštvom pokazati nekakvo suosjećajnost sa Isusom, sa zapravo najvećim dijelom puka kršćanskog koji je bio siromašan, u Rimu se zadnjih 10 godina 16. stoljeća pojavljuje barok. Umjetnički stil koji krši sva pravila zapravo protestantizma
i užasno je bogat. Možda taj bogat ljudi pomisle da je to doslovno stvarno novcem, da. Mnogo je bilo toga napravljeno od zlata, ali naravno, misli se zapravo na umjetnost, kako je to sve izgledalo. Osim umjetnosti, razvija se i graditeljstvo i kiparstvo, koji su iznimno, iznimno bogati malim sitnim detaljima, a književnost je puna stilskih figura i čak nekada i nepotrebno nagomilanih istoznačnica. U 18. stoljeću barok se širi i na protestantske države. I sada dolazimo do klasicizma u 17. stoljeću, koji nije imao nekakav veliki utjecaj u hrvatskim zemljama, dok se europska književnost zapravo vraća i uzima inspiraciju antikom. Jako, jako često je ta antika zapravo vraća neki stil, renesansa svoje uzore uzima u antici, klasicizam, humanizam, romanika. Tako da, klasicizam je zapravo, mogli bismo reći, treća generacija ili čak već sad i četvrta generacija tih antičkih umjetnosti. U francuskoj klasici najvažniji su nam Pierre Cornel, Molière, Jean Racine, Jean de La Fontaine, a u engleskoj poznati Jonathan Swift, koji je napisao Gulliverova putovanja, koji čak ima i jako, jako fora i zanimljivu filmsku adaptaciju. I u redu. Evo ga. To je to. Došli smo do kraja današnjeg videa. Prošli smo i sva zapravo umjetnička razdoblja u novom vijeku. Ako vam se svidio video, obavezno stavite like, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu, a to će najvjerojatnije biti protestantizam i katolička obnova. Doviđenja!